Vlada Republike Hrvatske uputila u saborsku proceduru u prvo čitanje prijedlog zakona o civilnim stradalnicima Domovinskog rata i mi u klubu Hrvatskih suverenista smo doista upućeni u sve te odredbe, a i u kontaktu sa mnogim udrugama i vama hrvatskim braniteljima iz Domovinskog rata i utvrdili smo doista iznimno velike mogućnosti za zlouporabu ogromnih prava, blagodati koji se ovim zakonom zapravo nude istinskim civilnim stradalnicima Domovinskog rata u Hrvatskoj, ali uz njega, uz tu plemenitu nakanu i ideju širokih prava, žele se domoći, zahvaljujući očito koalicijskom partneru vlade SDSS-a i mnogi neprijatelji Hrvatske. I zato smo se okupili i to nećemo dozvoliti. Mi smo na taj zakon upravo napisali 19 amandmana, dopuna teksta, 19 dopuna, taj zakon bi mogao biti u funkciji za sve hrvatske branitelje, odnosno hrvatske stradalnike, civilne. U protivnom, širom otvara vrata za korištenje tih blagodati na korist nas, hrvatskih ljudi, proračuna Republike Hrvatske, doživotno dok su živi, mnogim neprijateljima tipa, onih koji su digli na bilo koji način, pomagali vojne, paravojne postrojbe protiv Republike Hrvatske, pa su poslije abolirani, onima koji su bili čak pripadnici protuustavne, zabranjene stranke, Srpske demokratske stranke, i koji su podupirali cijelo vrijeme politiku secionizma, komadali Hrvatsku, oni bi po ovom zakonu svi, ukoliko su negdje nastradali, imali prava. Tu bi imali prava po tom zakonu i svi koji su kreirali i provodili referendum o odcjepljenju Republike Hrvatske prema Republici Srbiji. Tu bi imali prava i svi oni koji su već dobili odštete u Hrvatskoj po kaznenim postupcima, a bili su ili lišeni slobode ovdje nekako ili bilo kako drugdje, dobili su određene milijonske iznose, a opet ih sad zakon predviđa da bi ih obeštetio do kraja života od 3.800 do čak 4.500 kuna, odnosno za neka ranjavanja, za neke oboljevanja od 700 kuna do 3.800 kuna. Sve to skupa nas obvezuje, sve hrvatske domoljube, čitav hrvatski narod, da dignemo glas protiv toga, jer prava koja su ovim zakonom predviđena za takve sumnjive okolnosti, hrvatski branitelji, njihove obitelji nemaju. Znači, logoraši imat ćete priliku slušati. Obitelji logoraša, zatočeni, nestali, koji su umrli, izvršili suicid, nikakva prava nemaju. Za razliku od ovih koje u takvim sličnim okolnostima će imati sva prava dok su živi. Ovaj prijedlog zakona je najočitiji primjer trgovačke hrvatsko-srpske koalicije i plod te koalicije. Iz toga su Hrvatski suverenisti zajedno sa generalom Sačićem podijeli 19 amandmana, koji je izuzetno manjkav zakon koji omogućava stradalnicima koji su bili na okupiranim područjima da ostvare određena prava, benefite. Evo vam najbolji primjer. Osobe koje su kuhale neprijateljskim vojnicima, osobe koje su podržavale velikosrpsku agresiju, ako li su prilikom ratnih djelovanja ranjene kao civili, će imati ista ona prava kao hrvatski civili koji su 3 mjeseca recimo u Vukovaru bili u podrumu i bili ranjeni od srpske granate. Znači, još jedan put ovim prijedlogom zakona Milorad Pupovac je uspio matirati Andreja Plenkovića i još jedan put je uspio izjednačiti žrtve hrvatske strane sa onima koji su otvoreno podržavali velikosrpsku agresiju, a to bože će se danas sutra prikazivati kao civili. Stoga nam je ovaj prilog zakona neprihvatljiv i Hrvatski suverenisti će i kroz ovaj pravni okvir u Hrvatskom saboru, kroz ovih 19 amandmana, nastojati promijeniti ovu nepravdu koja bi se ovim zakonom donijela. Danas i 2006. godine umro. Danas, 2021. godine, ja ne postavim. Ne postavimo mi koji smo
branitelja, što je zastrašujuće. Nitko ne pita koliko članova obitelji ostaje iz tih ljudi. S druge strane, 2021. godine mi nismo uspjeli jednu vladu, pa tako ni ovu, da učiti kulturi da nas prestanu lagati, da nas prestanu krasti, da nam prestanu raditi za leđa. Ok, iz Knina. Čućemo se u inboxu, ajde. Ok. Ajde, hvala ti. Hvala.